Građani će ipak od nove godine imati manje račune za struju, tvrde iz ministarstva. Kažu da su našli rješenje da povećanje naknade za obnovljive izvore ne poništi smanjivanje PDV-a na struju. Sigurno će cijena električne energije od nove godine biti jeftinija za kućanstva. Državni tajnik još ne otkriva kako će točno riješiti ovaj problem i koliko će struja pojeftiniti, ali poručuje. Ja sigurno mogu danas reći da mi nećemo utjecati da se anulira utjecaj porezne reforme. Državni tajnik ističe da razgovaraju s opskrbljivačima i traže rješenje kako bi ublažili trošak za industriju. Iz ministarstva najavljuju da će detaljni prijedlog svog rješenja problema uskoro na sjednici vlade predstaviti premijeru i ostalim ministrima.